Istra nije okusila teških razaranja ratnih. Bilo je nešto pucnjave, te jedan napad na vrsarsku zrakoplovnu luku. Tu je stradao jedan hrvatski branitelj. Ostalo zlo svelo se na devastaciju objekata jugovojske prilikom povlačenja, te zagađivanje mora viškom oružja i eksplozivnih sredstava. Zato su istarski domoljubi krenuli u obranu hrvatske domovine, najprije pojedinačno, a potom u postrojbama. 119. i 35. inženjerijska brigada te 154. domobranska pukovnija sudjelovale su u borbama na svim bojištima. Policiju ne treba ni isticati, a specijalci Vange poznati su diljem Hrvatske. 26 mladih života položeno je na oltar domovine. Nije malo, kako neki žele reći, jer svaki je život svet, a žrtva uzvišena. Smrt je sastavni dio života. Borba je uključena u pojam slobode. Demokracija i život u suvremenom smislu nerazdruživi su suputnici. Istra i Hrvatska jedan je pojam, samo je opseg različit. Krenuo sam u Domovinski rat, osjećao sam da je nešto jače u meni. Ja nisam imao neku slobodu, neku veliku. Osjećao sam se kao istarski Hrvat. Suosjećao sam se sa našim ljudima kojima je sve porušeno. Oni snimci po televizijama, iritiralo me i rekao sam si sam sebi, ide nakon nisam ja imao nešto slobode, makar malo nek bude imao on. Koji još nije bio ni rođen kad sam krenuo u Domovinski rat i tako. S obzirom da sam još u ranoj mladosti, odnosno 1985. od prijašnjeg komunističkog sistema pritvoren radi verbalnog delikta i radi isticanja svojeg hrvatstva, nije mi bilo teško braniti zemlju koju sam već 10 godina, odnosno od kad nešto čovjek počne razmišljati, želio da dođe do nje. I kad sam dočekao, krenuo sam bez razmišljanja. Prva stvar, interesiralo me je da li je to stvarno to. Jer je bila u Istri takva propaganda da su ljudi isto tako kao i propaganda bivša JNA. Oni su vjerovali u tu propagandu, a ne u stvari koje su se dešavale na terenu, odnosno gdje se naš narod borio. Priključio sam se Zboru Narodne garde u 6. mjesecu. Tamo sam bio na obuci kod gospodina Dvorskog sve do kraja 8. mjeseca kad sam se prijavio kao dragovoljac u sastav specijalne jedinice policije u Puli. Kao što se Pazin uključio u Domovinski rat 1991. godine, tako se cijela Istra uključila u taj Domovinski rat. Znamo, imamo i podatke s kojima raspolažemo da je dragovoljci Istre bili na svim ratištima širom naše lijepe domovine. Osim toga bili su i na ratištima Bosne i Hercegovine gdje su dali svoj obol prema takozvanoj agresiji na Hrvatsku i na Bosnu i Hercegovinu. Znamo, svjedoci smo ratnih zbivanja, odnosno političkih zbivanja od 90. do 95. godine, gdje Istra ne može nikako biti u nekoj margini političkih zbivanja kao što su neke političke stranke nazivaju da u Istri nije bilo Hrvata. Istra je naseljena hrvatstvom, Istra je uvijek bila hrvatska i dragovoljci su dokazali da svojim doprinosom u Domovinskom ratu dali su najveći obol prema domovini Hrvatskoj. Istra i istarski narod uvijek su se borili iz čitave povijesti da budu u sklopu Hrvatske, tako da i današnji Domovinskom ratu pokazalo se za koga su Istrani, istarski Hrvati. Mnogi govore da Istrani nisu za Hrvatsku. Ja tvrdim da je puno Istrana i puno dečki koji su tu naši domaći ljudi za Hrvatsku i kad god bude trebalo, oni će opet krenuti u obranu naše domovine. Bila je jedna zgoda kad je jedan pripadnik jedne postrojbe iz Osijeka rekao, pa otkuda ste vi?
Pa ja sam mu rekao, pa iz Istre. Ma kako iz Istre? Kaže, pa Istrani nisu u ratu. A ja sam ovako odgovorio, nismo ni mi znali da ćemo u rat, ali zov srca, zov domovine bio jači. Jedna brojka 4800 dragovoljaca Istre. Kaže sve. Idemo natrag u povijest. 21. je bila Proštinska buna i Labinska republika. Moj djed je bio učesnik Labinske republike ili Proštinske bune. Otac je bio učesnik za Hrvatsku Istru i ja sam opet isto. To je samo povijest ponavlja, ali uvijek za Hrvatsku. I dok ima Istre, bit će Hrvatska i obratno. 26 mladića iz Istre položili su svoje živote na oltar domovine. Među njima bio je i vaš sin, mladić, 19 godina, i to u samom početku. Da, nije imao 19, 18 godina imao. Kao dragovoljac je pošao 1991. godine. Poginuo 31. siječnja 1992. godine. Ja mislim da je bio prvi iz 119. brigade Pule. Kao majci to vam je sigurno teško palo. Da, teško mi je palo, ali ja nisam posustala, nastavljam njegovim stopama i mislim tako dalje nastaviti. Koliko mogu nešto dati ovoj Hrvatskoj. Ako je moj brat mogao pokloniti svoj život Hrvatskoj i svim njenim ljudima, onda i ja mogu nešto dati od sebe same, također Hrvatskoj i svim njenim ljudima. Odlučila sam se nekako za djecu. Mislila sam da treba najviše pomoći djeci kako oni ne bi osjetili možda sve strahote rata i sve ono što rat iza sebe ostavlja i kako su možda oni najosjetljiviji. A i jedan drugi razlog, ta će djeca sutradan odrasti i oni će biti budućnost moje domovine. Istra se je u ovaj domovinski rat doista uključila na vrijeme sa učešćem svojih ljudi, ali ja bih rekao da se Hrvatska Istra probudila još davno prije sa velikim hrvatskim velikanima Dobrilom, Laginjom, Mijom Mirkovićom, monsignorom Milanovićem. Ta borba hrvatskog naroda u Istri traje puno duže i sada izgleda da je taj hrvatski narod u Istri prepoznao svoju šansu da konačno u jednom novom ruhu, u jednom novom ozračju ostvari svoju slobodu koju je vjekovima tražio, a to je upravo u toj Hrvatskoj državi, za koju je mislio da će 45. biti upravo u njoj i da bi konačno Hrvati mogli reći da su svoji na svome, na ovim vjekovnim područjima koji su doista hrvatski. Ja ne priznam nikog za većeg Hrvata od nas, jer doista ovdje je temelj hrvatstva, temelj naše glagoljice, kao hrvatskog, najstarijeg hrvatskog pisma, temelj naše čakavštine koja je isto tako kao hrvatska i prepoznatljiva svugdje i nijako ne može biti tuđa. Tako da su i Istrani u svemu tome skupa prepoznali